Krpene lutke. Draga djeco, vas sigurno oduševljavaju elektronske igračke i lutke koje hodaju i pričaju. Ali stari lutkar nije to primijetio. On je i dalje pravio lutke na starinski način, od raznobojnih krpa i strugotine. Ali su lutke izgledale tužno sa tim njegovim zakrpama. Zato ih djeca nisu voljela. Šta će biti sa mnom ako ne budem prodavao svoje igračke? Jadao se lutkar. Igračke su stajale na polici, niko ih nije gledao, a lutkar ih je izrađivao sa tako puno ljubavi i umijeća. Dani su prolazili. Jedne noći kroz prozor je ušao mali vilenjak i sažalio se nad dobrim djedicom i njegovim igračkama. Čarobnim štapićem dodirnuo je redom sve igračke. U tom trenutku nestalo je strugotine, nestalo je zakrpa. Lutke su živnule, presretne što imaju pravo srce koje im kuca u grudima. Kad je sutradan ustao, lutkar je s nevjericom gledao čudesne igračke. Njegove su igračke zaista bile najljepše na svijetu. Djeca su se sada otimala o igračke, a lutkar ih je prodavao jer je djecu jako volio. Vilenjak je bio zadovoljan što je pomogao vrijednom djedici.